Dramatične snimke posljednjih tjedana redovito već stižu iz Izraela, iz Tel Aviva, ali i ostalih gradova. Sve brojnije, ali i sve napetije demonstracije građana, ogorčenih najavama izmjena pravila postupanja ili funkcioniranja pravosudnog sustava u Izraelu, građani ogorčeni jer smatraju da aktualni novi stari premijer Benjamin Netanjahu mijenja zakonski okvir kako bi olakšao svoju poziciju s obzirom da se suočava sa ozbiljnim optužbama za korupciju. Više desetaka tisuća redovno, ponekad i 200 tisuća prosjednika, uobičajena slika na ulicama Tel Aviva i ovakve poruke premijeru. I wish we had another kind of government. I'm not happy with this government, but even if it should stay, I don't think they should change the regime and the basic democracy laws and the separation of powers is very important, and they want to cut the judicial independence, and I think it's very dangerous. Besides, what's very dangerous is the way this government is treating Palestinians and the fact that it wants to annex the big parts of the West Bank. It's very extreme nationalist, racist, religious, even fascist government. Prilično je brutalno ova prosvjednica ocrtala novu vladajuću koaliciju u Izraelu. O tome što ona pokušava napraviti razgovaramo sa povjesničarom i političkim analitičarom Tvrtkom Jakovinom koji nam se pridružio u studiju. Dobar dan, dobro došao. Dobar dan. Djelujete u okviru Foruma za vanjsku politiku hrvatskog think tanka fokusiranog upravo na međunarodna žarišta, ako to tako mogu definirati. A Izrael sada ponovno na više načina to postaje. Nakon zadnjih izbora koji su dio serije izvanrednih izbora koji su pak odraz nestabilnosti i dramatične političke podijeljenosti zemlje, Izrael dobio nikad desniju i nikad kontroverzniju, čini mi se, vladu. To je istina. Dakle, nikada desnija vlada koja sa velikom desnom strankom Likud, premijera Netanjahua, je ušla u koaliciju sa toliko ultra ekstremnim, dakle najekstremnijim strankama koje su postojale na političkom spektru, koje su ovoga puta dobile neke od najvažnijih resora u vlasti. Smotrić je dobio financije, Ben Gvir je dobio sigurnost i zbog brojnih poteza koje su izjava koje su one imali i prije nego su ušli u najvišu politiku, polarizacija u društvu koja zapravo je Izrael već neko vrijeme mučila, što je bio naravno odraz te serije izbora koji su postojali, izbija na površinu s ovakvim demonstracijama koje su jučer imale i neke od vrlo uglednih javnih svjetskih prepoznatljivih govornika kao povjesničara Yuvala Hararija, ali i brojnih drugih. Zapravo je u trenutku kada se čini da je strateška situacija sigurnosna za Izrael izvana, koja je godinama bila dominantna i koja je godinama služila da bilo koja vlast u Izraelu može pronaći platformu ili zajednički nazivnik da se zbog opstojnosti granica zemlje, zbog sigurnosti, zbog odbijanja terorističkih napada i tako dalje, zemlja na neki način poveže, bude koherentnija i da se na toj platformi nastavi dalje. Toga je nestalo i sada je iznutra došlo do jedne erupcije ovakvih dubokih podjela. Kao što je ova gospođa rekla, s jedne strane imate, i to je otprilike ono što je Yuval Harari jučer u Tel Avivu završio s tim. Dakle, imate one koji smatraju da su Palestinci, kojih ima nekoliko milijuna u Izraelu, ne ljudi ili poluljudi, kao što je Smotrić, koji je ministar financija, tražio da se rodilišta odvoje između Arapa ili da se Arapi ne rađaju u istim rodilištima gdje to čine druge izraelske ili židovska djeca, pa do one podjele koja postoji između sekularnog srednje klase, sekularnih ili liberalnih Izraelaca, koji uglavnom ne podržavaju premijera Netanjahua, i drugoga dijela Izraela koji je brojan, brojniji nego ikada, koja je ta demografija
demografija učinila promijenjenu strukturu u Izraelu i to se neće lako moći prevladiti. Zadržimo se najprije samo još nakratko na ovim radikalima. Prije svega na Ben-Gviru i Smotriću. Dakle, to su ljudi koji imaju fotografije u svojim uredima ili su imali fotografije terorista. To su ljudi koji su opravdavali terorističke akte usmjerene protiv Palestinaca. To su ljudi koji su u mlađim danima bili proglašavani toliko radikalnima da im je bilo zabranjeno služenje izraelske vojske. Imenovanje nekoga toliko radikalnog koji je govorio da je cijeli prostor od rijeke Jordan do Sredozemnog mora zapravo mora biti isključivo židovski je kreirao ogroman problem za izraelske neke uspjele vanjsko-političke strategije kao što su Abraham Accords koje su se dogodile dogodile u vrijeme predsjednika Trumpa i tog dijela administracije jer su njegove ranije izjave i neki njegovi sadašnji potezi kao odlazak odmah Palestincima prst u oko na sveta mjesta u Jeruzalemu zapravo zaustavili ono što je trebao biti nastavak, dakle postignuće eventualnog priznanja Izraela od drugih arapskih država uz Maroko, Bahrein, Ujedinjene Arapske Emirate. Je li taj proces sada ugrožen? Gledajte, taj proces je u trenutku kad su sporazumi sklopljeni imao relativno, ne natpolovičnu, ali relativno blizu polovičnoj potpori i u Ujedinjenim Arapskim Emiratima i u Bahreinu pa i u Maroku. Danas je to u svjetlu ovakvih politika koje Izrael pokazuje zadnja dva mjeseca palo na oko 20%. To počinje smetati tim vladama koje su gledale, kao što su recimo neki od Saudijaca govorili, što mi imamo od Palestinaca. Od Palestinaca imamo glavobolju samo, sa Izraelom možemo raditi ozbiljan posao. Sa ovakvi ljudi u vladi počinju smetati i tim politikama koje su bile politike predsjednika Netanjahua. Međutim, razlog zašto su ovi ljudi na ulici nisu samo Smotrići i oni koji pripadaju vrlo malim strankama koje su sada ušle u koaliciju. Oni su zbog reforme pravosudnog sustava. Upravo sam to htio reći. Dakle, i nisu ovi ljudi na ulicama zbog Palestinaca, ako to tako mogu grubo reći, nego zbog straha za funkcioniranje vlastite demokracije. I mislim da je tu možda sad bitno da pojasnimo gledateljima što je Netanjahova motiviralo za sklapanje. Da, odnosno, što se spekulira da mu je glavni motiv. Mi smo tu spomenuli dva važna ministra u vladi koji nisu iz Netanjahove partije, ali ministar pravosuđa koji vodi reformu pravosudnog sustava jest iz njegove partije. On bi mogao imati osobne motive zbog toga što su ga sudovi proglasili odgovornim za korupciju i što je taj proces bio otvoren. Konačno, u Izraelu postoji duga tradicija mnogih od predsjednika, nekih od predsjednika Izraela koji su bili u posjeti Zagrebu, koji su smijenjeni, koji su završili na sudu, koji su bili imali neprimjerene izjave ili koji su tako dalje. U zatvoru, ako se ne varam, završili. Ili su završili u zatvoru neki zbog korupcije, neki da. Su smijenjivani zbog takvog odnosa Netanjahu bi mogao imati vlastite ideje. Međutim, problem je, ja bih rekao, onda iza toga veći, o kojemu je govorio jučer Harari, koji je počeo kako to pristoji već povjesničaru koji je nekada krenuo kao povjesničar srednjeg vijeka, otišao daleko i rekao je Židovi su 2000 godina svijet učili toleriranju manjine. Mi smo bili manjina, svugdje gdje smo postojali bili smo manjina i slali smo poruku da su izraelski ili židovski praznici jednako tako validni kao kršćanski praznici. Sada smo došli u situaciju da dvije generacije Izraelaca zaborave tu poruku i da mi u manje od 80 godina počinjemo se ponašati kako smo se na isti način ili sličan način kako smo se borili 2000 godina. I onda je on izdvojio neke od primjera odnosa i prema Palestincima, ali je point u tome da ako mijenjate način na koji je dosad funkcioniralo
pravosudni ili vrhovni sud. I ako je dovoljno da imate običnu većinu u parlamentu da biste mijenjali i nametali zakone ili birali politički sudce i tako dalje u zemlji koja nema ustav, onda zapravo imate ovu situaciju da ovakva vlast koja je sklopljena interesno da bi se postigla većina može nametnuti bilo kakvu volju. To mnoge zemlje i evropske zemlje i zemlje Evropske unije znaju kako to može izgledati i kako to ide kad je pravosuđe osobito loše i nefunkcionalno. Međutim, Izraelci se boje upravo tih prilika. I problem je možda što je Likudov ministar taj koji je na čelu pravosudne reforme, ali konačno sam Netanjahu je rekao, kad su krenule demonstracije, on je rekao prava anketa, nije ova anketa ili ovo što vi govorite na ulicama, anketa je bila na izborima koji su tek završeni prije 3 mjeseca. Tu smo mi zapravo vidjeli što ljudi žele. I ti ljudi žele promjenu i on nije od samog početka pokazivao znake usporavanja. Danas su došli signali da bi moglo doći do usporavanja, odnosno kako je duboko grlo išlo iz njegove stranke, da bi možda bilo dobro da se vlast formira sa centristima partijama, ne bi li se onda na taj način spasila vlast. Međutim, to ne izgleda tako jako jednostavno, moram reći, i ne znam da li ljudi imaju povjerenje u taj model. Samo da komentiramo i da pojasnimo gledateljima slika koja upravo stiže iz Rijeke, slika susreta hrvatskog premijera i danske premijerke koja je upravo u posjetu Hrvatskoj, da ih ne iznenadi odakle su se oni pojavili u našem kadru. Mi se bavimo i dalje Izraelom. Situacija vezana uz Netanjahua, može li se dogoditi da ovi prosvjedi eskaliraju do mjere da ugroze ovu Netanjahovu neobičnu, mislim, neuobičajenu koaliciju? To sada ovisi o Netanjahovoj glavnoj stranci. Ja mislim da mali partneri koji nikada nisu mogli misliti da će imati tako važne resore i koji su u mogućnosti da postignu određene probitke. Dakle, vi imate ono što je demografija u Izraelu već i onako promijenila zemlju koja je zapravo nastala na lijevoj platformi. Gotovo bih rekao mnogih koji su bili ultralijevo, ideja kibuca i sve ono što je postojalo, to se počelo mijenjati. Vi sada imate zagovor kojega je on podupirao da se vjerske škole, dakle ljudi koji ne plaćaju porez, koji zapravo ne idu u vojsku, kojima država plaća da bi studirali vjerske knjige, u kojima se mnogim od tih škola ne uči ni matematika, ni engleski jezik, da imaju zajamčena prava, odnosno da se ta prava još uvijek prošire. Takva situacija kakva je sada im se neće ponovo doskora otvoriti. Demografija radi u korist koga? U korist ekstremnih pogleda, nažalost. Izraelska demografija je, ili izraelski, svaka je zemlja složena, naravno, i izraelska je morala biti beskrajno složena s obzirom da su Izraelci došli jednim dijelom iz istočne Europe, jednim dijelom iz zapadne Europe, iz Maroka, iz Etiopije i tako dalje. Međutim, i onda je prije 30 godina došlo preko milijun, danas ih ima blizu 2 milijuna ruskih židova. Sve to stvorilo jednu drugu atmosferu i osim mnogih zemalja istočne Europe ili nekih zemalja istočne Europe sada, ruski jezik je u Izraelu u dnevnoj upotrebi. Ga svugdje možete vidjeti. Imate televizijske kanale i tako dalje. To do duše je samo donijelo drukčiji tip gledanja i na politiku, pa i neke vrijednosti ovoga. To ne znači da međutim ljudima nema vrlo konzervativnih ili možda liberalnih, ali se naprosto su se stvari promijenile. Tu je potrebno tražiti sintezu. Ona je, ja ću se vratiti na to, izgledala jasnija dok je Izrael bio ugrožen. Izrael je sada što se tiče sigurnosti u puno finijoj, ugodnijoj poziciji. Vi zapravo i ove dogovore koje je Abraham Accords trebao otvoriti prema Saudijskoj Arabiji na sintezi otpora prema Iranu prije svega, gdje je stalo jednoj i drugoj strani da se ozbiljna zemlja
zemlja sa ozbiljnim potencijalom da učini ili ugrozi mir mnogih arapskih zemalja Izraela, to je Iran na tom prostoru, odmakne od tih zemalja. To je možda sada usporeno zbog ovakvih ekstremnih politika. Međutim, rat u istočnoj Evropi je i neke druge stvari okrenuo na opačke, a nije se činilo tako. Jedna od njih je na sasvim zapadnom kraju ovoga svijeta, da je Francuska, koja je godinama, desetljećima imala sjajne ili puno bolje odnose sa Marokom, prestala imati dobre odnose s Marokom, a da se vratila zemlji s kojom ima brojne neraščišćene stvari, a to je bio Alžir. Alžir, za razliku od Maroka, ima plin. I ima ga jako puno. Alžir i Maroko se ne vole. Alžir i Maroko su gotovo u ratnom stanju, a ako nisu u ratnom stanju, od 63. nisu na taj način ratovali, imaju zatvorene granice. To je sve pitanje zapadne Sahare. Međutim, i sastanak zemalja koje bi trebale proslaviti dvije godine od potpisivanja sporazuma bi se trebale naći na prostoru onoga što je zapadna Sahara. Tako da Maroko na taj način također šalje određenu poruku. I kad to sve stavite u Maroko se onda odmiče od tradicionalnih evropskih saveznika i okreće se novim zemljama Evrope, dakle istočne Evrope i Izraelu. I to je sada otvorilo jedan problem koji nije bio vjerojatno zamišljen tako ili rješenje niti u Washingtonu, niti u Jeruzalemu kad se sve skupa dogovaralo. Ovaj domino efekt koji se onda počeo sada događati, koji ovako oslikavate, što donosi i donosi li išta više nade Palestincima koji žive u neuvjetima, ako to tako mogu da, nježno nazvati. Za dio tih problema snosi odgovornost i palestinska strana ogromnim dijelom. Dakle, to isto tako, sam uprava bez izbora koliko već dugo. Tako je, oni nemaju već 15-20 godina izbore. Ovoga imaju, i s druge strane postoje dva dijela. Jeli, dvije su suprotstavljene zapravo samo uprave u Gazi i u zapadnoj obali, i tu i sve manji interes arapskih susjeda da bi se tu, da bi se na toj platformi desetljeće, jedno, drugo, sedmo, ali igralo. Dakle, ne postižemo nikakav rezultat. A isto tako čini mi se i u toj zajednici buja nova radikalizacija potpomognuta demografijom. Da. Mislim, stasaju nove generacije koje žive sve loše i loše. Tako je. Mogli bi se ovi napadi koji se događaju samoubilački i tako dalje, koji su jedno vrijeme prestali i slično, da oni su, čim je to rješenje, a rješenje dugo vremena je bilo, i Netanjahu je formalno još uvijek bio na rješenju dvije države ovoga, međutim toga je sve manje ili se čini sve dalje to rješenje, i tu ostajete zapravo sa ovakvom političkom scenom koja je u Knesetu i takvim rasporedom. S jedne strane smo dugo vremena imali nestabilnost, duboko podijeljeno društvo, sve dublje podjele unutar Izraela. A sad imamo radikalnu stabilnost. I onda će se stvari se radikaliziraju. To je loše jer Izrael je, pa i zbog Abrahama, ali i drugih stvari, on je zapravo ovako, kad može sigurnosno biti relaksiran, mogao biti zapravo po tehnologiji, po znanju, po demokraciji ako hoćete, po pravnoj državi, mogao je puno značiti u vlastitome okružju ovoga, nakon što su arapske zemlje pregrizle ono što se činilo dugo vremena da neće biti u stanju ovoga učiniti. Mislite li da previše pojednostavljujem ako onda podcrtam da je Netanjahu, želeći dograbiti vlast pod svaku cijenu da bi se zaštitio od kaznenog progona zbog korupcije, potencijalno ugrozio mnogo toga i na međunarodnom planu i... Možda bi bilo bolje da vlada nije ovako ekstremna. Uvijek bi bilo bolje da vlada nije ovako ekstremna. Imali smo mi Netanjahua iz nekih ranijih godina njegove vlasti kada je on mogao igrati na svoj perfektan engleski i na svoje iskustvo nekoga tko pozna zapadni svijet i Sjedinjene Američke Države i te vrijednosti, ali to je nestalo. Taj Netanjahu se također promijenio, a onda su ga počeli mijenjati i njegovi saveznici. I saveznici iz prethodnih vlada, a pogotovo iz ove vlade koju je sada stvorio. Mnogi su govorili da je zapravo kralj, ali on je biran toliko
puta i toliko je uspješno vodio za sebe ili za svoju stranku tu političku opciju da... Da, znate, nije rješenje u tome da kažete više sada nema ili možda ne bi bilo da je netko drugi osim Netanjahu. Bilo je pokušaja prije Netanjahua sa vladom koja se isto je sklopljena bilo od ekstremne desnice i od centrističkog političara, sada šefa opozicije, nota bene rodom iz Novog Sada, ovoga, pa to nije trajalo puno mjeseci. Usuđujete li se spekulirati o razvoju događaja 6 mjeseci, godinu dana, 2 godine od sada, prije svega ovim odnosima u regiji, manje ovo sad domaće političke nestabilnosti, nego odnosi izraelska vlast, palestinci, odnosno... Trebalo bi vidjeti, palestinci zapravo nisu osobiti problem ovoga. Palestinci, trebalo bi vidjeti hoće li doći do pregovora o kojem je danas govorio izraelski predsjednik, da bi se tražilo nekakvo rješenje ovoga zakonodavnog problema koji bi mogao umiriti one koji demonstriraju i nešto što bi Netanjahu mogao napraviti kao ustupak. Međutim, znate, on nije došao jučer na vlast, a čim je došao na vlast, počeo je sa vrlo nepokolebljivo mijenjati nešto što je smatrao da je sine qua non postojanja Izraela kakvo ga on vidi. U tom smislu, ovo je još sve svježe. Dakle, imate na ulici ovoliki broj demonstranata, imate poznate govornike i ako imate pisma koja umirovljeni šefovi Mosada suportiraju, gdje pozivci, piloti i tako dalje kažu da se radije neće ići odazvati na vježbe i dakle stati u obranu Izraela, što su bile neke od apsolutno nedodirljivih, najvažnijih stvari za sigurnost zemlje koja je tolika desetljeća prije svega vodila brigu o vlastitoj sigurnosti. Nakon što je, ponovo ću se vratiti na Hararija, su Židovi prestali biti manjina svugdje u svijetu i dobili vlastitu zemlju. Te se stvari sada mijenjaju. I to se dogodilo s jedne strane jer su takvi bili demografski i svaki drugi trendovi, ali je bila zadaća odgovorne politike da vodi o tome računa i da se iskoristi povoljna situacija izvana. U širem smislu, odnosno u nekom širem kontekstu i zbog rata, odnosno ruske agresije na Ukrajinu koja, kako ste rekli, izokrenuo mnoge stvari na glavačke, i zbog uloge Irana, i zbog pozicije Sirije, što očekivati u tom dijelu svijeta uopće? Što se tiče Sirije i što se tiče Jemena kao dva zamrznuta otvorena rata, već vjerojatno ovoga ožujka na sastanku Arapske lige u Saudijskoj Arabiji možemo očekivati da će Saudijska Arabija priznati, kako je rekao de facto vladar Saudijske Arabije, gospodin Asad je očito na vlasti. Mi imamo politiku u kojem ga ne odobravamo, ali nemamo strategiju kojima bismo ga maknuli. I tu će doći do onoga što se već vidjelo po Asadovim prije nekoliko tjedana odlasku u Oman u prvu vanjsko-političku posjetu poslije jako dugo vremena. Isto se događa sa željom da se Saudijska Arabija izvuče iz rata u Jemenu koji će završiti pobjedom Hutua, koji su pak bili klijenti Irana. Zašto? Jer su Iranci slali i dronove i saudijski teritorij je bio napadan iz Jemena. Saudijska armija, iako je, kako su govorili neki, i po milijardu dolara dnevno ulagala u različita oružja i sve to što je tamo korišteno, nije bila u stanju zaustaviti taj rat. Taj rat neće stati što se tiče građanskog rata, ali će se vjerojatno Saudijska Arabija i zemlje koje su već izašle jednim dijelom ovoga povući. U tom smislu, to su sve otvoreni sukobi, ali su i rješenja koja nisu bila uvjetno rečeno na po volji mnogih zemalja, naročito zemalja Zapada. Sad ćemo vidjeti dalje kako će se izvući sa Saudijskom. Saudijska Arabija je više u strahu od Irana, gdje su također demonstracije koje smo mjesecima pratili stišane. Iako sad kreće novi val nevjerojatnih vijesti o trovanjima djevojčica koje su prije toga prosvjedovale po školama i opet strah od nasilja,
ne nužno, nažalost, pozitivnih nekih promjena, više strah, čini mi se, samo od nasilja i represije. Da, nema, ali znate, za Iran već je dugo, vidjet ćemo da li to šteti režimu u smislu da se režim troši nakon svakih ovakvih demonstracija i slično. Međutim, treba naći, vidjeti tko bi bio taj koji bi uzeo tu ulogu. Neki govore o Šahovom sinu, ali Šahov sin je već gospodin koji je mogao neške stvari učiniti prije, dakle on ima 63 godine. Dakle, nije riječ očito najtalentiranijem političaru, govore neki na zapadu koji su to pratili, ali Iran, promjena u Iranu je promjena svjetskog kalibra. Činilo se kao da se počne nešto gađati, sad je to opet stavljeno u drugi plan. Pratimo i dalje zbivanja, pogotovo upravo svjetlo ovoga što ste rekli, odnosno okretanje na glavu mnogih stvari u cijelome svijetu nakon ruske agresije. Puno hvala za danas. Povjesničar i politički analitičar Tvrtko Jakovina iz Foruma za vanjsku politiku.